Oni će narednih godina utvrđivati prednosti pojedine sorte, ali i mikrolokaliteta. Jer iako na istarskom priobalju u prošlosti gotovo da nije bilo domaćinstva bez grma šipka u dvorištu, sada se išlo korak dalje. Želja je jedna od 5 najtraženijih voćnih sorti u svijetu uzgajati plantažno, što podrazumijeva i stvaranje nove ekonomske vrijednosti. Cilj dobiti zdrav ekološki proizvod i vidjeti koje su to sorte najkvalitetnije za naše uzgojno područje. A Vižinada nije slučajno odabrana. Stručnjaci drže kako je riječ o mikrolokalitetu koji najbolje odgovara po pitanju klime i reljefa. Naime, iako uzgoj ove kulture ne zahtijeva posebne uvjete po pitanju tla, klima, osvjetljenost i mogućnost navodnjavanja od presudne su važnosti. Riječ je o biljki vrlo sličnoj maslini. Projekt je zamišljen tako da je to eksperimentalni nasad, da se vidi da li uopće takva sorta uspijeva na jednom takvom području, koja je sorta najoptimalnija i na neki način da se privuče lokalno stanovništvo, da se počinju baviti i tom poljoprivrednom kulturom. Mi ćemo nastojati taj nasad kroz tih prvih 5 godina dati nekome u zakup. Naravno, to će biti besplatan zakup, budući su to europska sredstva i za sada već imamo nekoliko upita. Ovdje su posađene nešto i starije sadnice, 2 do 3 godine i za 2 godine, naravno uz dobro agrotehničke mjere, očekujemo i prve plodove, s tim da će se ipak rasterećenje raditi samih sadnica jer nam je u cilju da dobijemo čim veći habitus. Šipak je antikancerogeno voće. Od njega se može praviti marmelada, sok, kompot, sladoled, vino, voćne rakije i ocet, dok se kora koristi za čaj. Već smo na tragu razmišljanja da na te buduće fondove, posebno putem programa Interrega, kandidiramo jedan novi projekt koji bi se dovezao na ovaj i koji bi se bavio upravo prodajom i preradom tih proizvoda. Nasad je dio europskog projekta Rast Istra, očuvanje prirodne baštine, revitalizacija sadnih vrsta karakterističnih za područje Istre, u kojem sudjeluju 3 slovenska i još toliko hrvatskih partnera. Porečki institut za poljoprivredu i turizam, općina Vižinada i udruga Trijada iz Svetog Lovreča. Želimo dakle da se ove kulture voćne kulture koje su toliko zanimljive, odnosno koje pružaju toliko mogućnosti, da se jednom i vrati njihova proizvodnja i oni značaj koje zapravo trebaju i zapravo i oni imati. Ideje već postoje, pa valja samo očekivati i drugu fazu projekta.